htio sam da se oglasim povodom sinoćnje informacije na Facebooku od strane PDA, stranke iz Tuzlanskog kantona. Ja sam sa inženjerom Kukićem dosta dobar prijatelj iz školskih dana i studentskih dana. Iz tih razloga smo bili zajedno na jednom skupu u Travniku gdje sam popio kafu, s njima sam malo porazgovarao, ali iskreno rečeno nisam nikakve obećanja dao tim ljudima da ću pristati na njihove zahtjeve od strane stranke da bi bio nosilac liste na kantonalnom nivou, i iz tih razloga ja sam ostao vjeran svojoj stranci SDA kao potpredsjednik osnovne organizacije SDA Travnik, a i kao predsjednik kadrovske kantonalne organizacije SDA. S tim mogu da kažem iskreno da sam iznenađen ovakvim načinom komuniciranja između pojedinaca iz te stranke sa mnom.